To isto, koliko škola to ima? To, isto. To škole nemaju. Nemaju, dobro. Nemaju. To škole dobro, nemaju. Glavno, glavno da vidimo da postoji, da, da to postoji. Negdje postoji. Postoji, dobro. Znači sve se to može sve se nabaviti. To može i može se itekako pomoći. Da, mi smo kao udruga, Hrvatska udruga Tiflo pedagoga smo imali, bilo je, projekt smo jedan napisali, zahvaljujući Lidlu koji je prepoznao to. Taj problem uspjeli smo nabaviti za naše učenike dva elektronska povećala. Evo, to je, sad ću vam ja pokazati koje koliko sam. Zapravo ima tih pomagala koji itekako mogu pridonijeti kvaliteti življenja i obrazovanja slabovidnih osoba, a da nisu na listi. Znači, itekako ih ima. Ima ih jako puno. Cijene jesu da se kreću najjednostavnijih lupa od tih od 200 kuna pa do 800 kuna, pa onda imate 3000 kuna, pa onda malo bolja elektronska povećala koja košta 4000 kuna. Onda imate još jedno povećalo koje možete koristiti. Znači, kad se krećete vani, znači orijentaciji i kretanju može poslužiti. Jer najčešće se, evo, jedan primjer, mom učeniku koji sam orijentaciju i kretanje. Znači, ja sam još instruktor orijentacije i kretanja i slabovidnim osobama je to isto potrebno. Znači, kad smo mi izašli van, ja sam rekla, daj molim te pitaj, on ne ima štapa. Štap je identifikacija slijepih osoba. Slabovidne osobe nemaju nikakvu identifikaciju. Znači, njih ne možete prepoznati. On je na ulici zamolio jednog gospodina, molim vas, recite mi broj tramvaja. Jer taj dio rehabilitacije, znači, on mora samo stvari kontakt, komunikaciju, jer će biti sam na ulici, neće biti sa mnom, jel? Ili s roditeljima. I on je tad pitao gospodina, rekao, kaj mali, da ne kažem. Da, jer ne znamo. Ja isto ne znam da ja moram Miloša pitati nešto. Kaj ne vidiš nešto? Ti to gore? I on kaže, oprostite, kaže, ja sam mislila da ste vi kulturna osoba, ja samo ne vidim, ja sam samo htio pitati koji broj tramvaja da bi mogao ući u taj tramvaj. I on je samo okrenuo se i otišao gospodin, jer mi je bilo jako neugodno. Nakon toga moj učenik koristi štap samo zato da bi mu ljudi pomogli. Znači, kad ulazi u tramvaj, da mu kažu... Da ima i neku identifikaciju. Identifikaciju, jel? Bez tog štapa mu niko ne bi pomogao. Rijetkost da, evo, ne znam, da i jedno slabovidnoj osobi, da i kad zatraži pomoć, to ljudi onako sa negodanjem, kaj ne vidiš ti? Da, uvijek nađeš na takve situacije, ali naravno, uvijek za svaki takav negativan postoji onaj koji će te saslušati, koji će ti pomoći. Poštovani gledatelji, čujem, imamo još svega 15 minuta do kraja emisije, moramo svakako ove reportaže pustiti jer slabovidne osobe, odnosno osobe s invaliditetom itekako to zaslužuju. Idemo u Đakovačko-osječku biskupiju da vidimo što se tamo događalo prošlog vikenda. Među sudionicima biskupijskog susreta zatekli smo Katarinu. Ona je maturantica škole Vinko Bek u Zagrebu, školuje se za poslovnu tajnicu. Imamo prilagođena računala, imamo to jest s govornom jedinicom, prilagođene knjige tako, u elektroničkom obliku ili na brajci, neke na kasetama, tako da se snalazi nekako. Problemi počinju sitnicama poput parkiranih automobila na nogostupu, neoznačenih rupa na cesti. Sve to slijepim osobama znatno otežava kretanje. Veći su problemi naknade za tuđu pomoć, školovanje, zapošljavanje. Pa problema dolazi od, recimo, nerazumijevanja okoline. Znači, ono, neprihvaćanja, pogotovo u malim sredinama. Ne slijepilo, već stav drugih o slijepima, to je teret koji je teško nositi, izjava je Helen Keller, aktivistkinje za prava slijepih osoba. Kako je svijet stvoren po mjerilima onih koji vide, slijepe se osobe moraju prilagođavati. Slijep je onaj ko ne vidi tjelesnim očima stvari, predmete oko sebe. A slijepac je onaj ko ne vidi srcem, ne vidi umom, ne vidi duhom. Iz vrh Bosanske nadbiskupije nam preporučuju prilagođenu literaturu, poput ovih molitvenika na Brajevu pismu. Da rad crkve sa slijepim i slabovidnim osobama ima dugu tradiciju, potvrđuje nam velečasni Matijević, osnivač biskupijskih susreta sa slijepim osobama. Tako je to počelo. Drugom polovicom lipnja, 75. evo do danas.
to je 35, išao 6 godina, a sastajali smo se jedno 40 puta. Isus je činio čudesa, pa i ozdravljenja, kao čudesa, a jedno od tih je bilo i ozdravljenje slijepih. Dakle, njegovom pomoću oni su progledali. Taj stav onda obavezuje i nas da činimo puno, odnosno koliko možemo. A razumijevanja i otvorenosti za probleme slijepih itekako će trebati. Naime, prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije, u svijetu ima oko 10 milijuna slijepih osoba, a njihov broj raste, te se procjenjuje da će se u iduća 3 desetljeća udvostručiti. Evo, poštovani gledatelji, svima im čestitamo što su se uspjeli naći i što nisu slijepi u srcu. Dakle, moramo učiti od njih, kako je rekao gospodin Veličasni. No, evo, upravo sad želim pročitati ono što smo dobili od mjerodavnih iz HZZO-a. Dakle, to će biti, možda trebala bi biti glavna velika vijest u ponedjeljak. Dakle, dozvolite sad da vam pročitam. Dakle, ovako su nam rekli, upravo s ciljem poboljšanja kvalitete postojećih pomagala koji se nalaze na popisu pomagala, ali i uvrštenja novih pomagala na popis, HZZO će u ponedjeljak, 9. svibnja, objaviti natječaj za uvrštenje pomagala na koja su se do sada odobravala samo iznimno, ali neka nova pomagala, te će se na taj način povećati prava, ali značajno smanjiti postupak odobravanja pojedinih pomagala. Upravo skupina pomagala za slijepe i slabovidne osobe doživljava veće izmjene te će se u skladu s prijedlogom medicinske struke i udruga slijepih i slabovidnih osoba na popisu pomagala naći i neka nova pomagala kao što su CD reproduktor i snimač zvučnih knjiga u Daisy formatu za slijepe osobe, što je kompatibilno sa produkcijom zvučnih izdanja knjiga i časopisa Hrvatske knjižnice za slijepe, elektronsko povećalo, džepni sat za slijepe i slično. Nastavno na vaš upit o mogućnostima nabave naočala s Canten filtrima, evo to je odgovor na mnogobrojna pitanja upravo za te Canten filtre u Republici Hrvatskoj, izvješćujemo vas da Canten filtri kao medicinski proizvod nisu registrirani za upotrebu u Republici Hrvatskoj te se ne nalaze u očevidniku medicinskih pomagala Agencije za lijekove i medicinske proizvode, a samim tim ne mogu se nabaviti na teret sredstava HZZO-a. Međutim, sad je tu ono, znate ono, ali. Napominjemo da nakon registracije spomenutog pomagala u Agenciji za lijekove i medicinske proizvode, nositelj upisa u očevidnik može podnijeti zahtjev HZZO-u za uvrštenje naočala s Canten filtrima na popis pomagala, čime će se uz edukaciju liječnika stvoriti preduvjet za ostvarivanje prava na gore spomenuta pomagala na teret HZZO-a. Trebalo bi biti bolje. Sad ćete možda reći šta je sad sve ova sve izverglala. Nadam se da ste vi dosta to dobro shvatili jer ste u tome. Pa molim vas, dajte informaciju roditeljima i svima onima kojih se to tiče. Je li bi to trebalo itekako poboljšati kvalitetu življenja u svim segmentima? To što je prijedlog što je dao HZZO za to elektronsko povećalo, to je samo namijenjeno slijepim osobama. Znači, slijepe su osobe, one osobe koje imaju gubitak vida, znači potpuni gubitak vida. Što je ovdje novo za slabovidne? Za slabovidne, ništa. Samo za članove Saveza slijepih. Jel? To su te slijepe osobe koje imaju ostatak vida do 5%. Od 5% do 40% te osobe ne mogu to dobiti. Znači, u ovom slučaju, kao što je moj učenik Miloš, on to ne može ostvariti. Molim vas, samo da razjasnimo. Ovo što sam ja rekla, da će biti nešto novo u ponedjeljak, za slabovidne osobe ne znači ništa. Ništa ne znači za slabovidne. Mora se u zakonu točno odrediti da mogu dobiti slabovidne osobe, znači koji imaju ostatak vida do 30, odnosno do 40%. Im omogućiti. Ne samo slijepe osobe. Znači, ja sam u početku rekla da su, su slijepe osobe one koje koriste Brajevo pismo. To je po pedagoškoj definiciji što mi govorimo. A slabovidne su osobe, iz obzira na svoj ostatak vida kojeg imaju, da li je to 2%, a 80, zapravo tih 98% ne vidi, ali on koristi crni tisak, znači uvećani tisak u ovom slučaju kao što je ovdje. A što ćete učiniti? Evo, čuli ste ovo, dakle, može, oni daju mogućnost da se, da se to nešto predloži. Što ćete učiniti sad, nakon što ćete u ponedjeljak ovo javno čuti o natječaju? O natječaju, centar Vinko Bek je zatražio zapravo da u novom zakonu u članku
ovako 83, da se u stavku 2 alineja 2 potrebno dodati riječ gdje stoji slijepa, da stoji visoko slabovidna osoba. Aha. Kako bi onda oni mogli ostvariti i ta pomagala? Visoko slabovidne osobe bi bile negdje do 20%, odnosno 30% bi bile. Ma, svakako, tako mi moramo, da. Zajedno ćemo ići na to da se to itekako stavi, da. U promociji svega toga. Idemo na reportažu o taktilnim slikovnicama. To je isto jako bitno da čujemo. Fond Hrvatske knjižnice za slijepe i Centar za obrazovanje Vinko Beg obogaćeni su za 10 novih taktilnih slikovnica. Sami su ih osmislili i izradili učenici 4. razreda Zagrebačke osnovne škole Josip Račić. Mi smo svake godine gotovo u projekt Građanin, gdje djeca na neki način odlučuju što bi oni napravili, radili i tako dalje. Ove godine, evo, čisto tako je nekako spontano došlo. Naučili su raditi slikovnice ove za videću djecu i onda smo tako kroz nekakav rad, naš istraživanje došlo do toga da bi napravili možda i za slikovnice, za slabovidno i to. A ja sam inače završila još i defektologiju koju ne radim svo to vrijeme, pa onda nekako ljubav jedna i druga se spojila. Gotovo pola su godine učenici izdvajali barem djelić vremena, rezuckali, lijepili, oslikavali. Specifičnost svake od slikovnica zato i jest njihov dizajn i dvodimenzionalnost. Inspiracija za 8 kratkih tekstova s porukom slikopriče su spisateljice Željke Horvat-Ukelje. Autorska dječja djela dva su naslova, Pero i Pernata i Lavi miš. A ti radila na slikovnici, Petra? Lavi miš. Sa mojom prijateljicom Nikom. Šta ste radila? Grivu. Grivu. Ja sam radila grivu, ona je više. Ja sam tekstila. Da. To je basna, Lavi miš, to je kad je miš spasio lava. Pouka je da svi mogu nešto dobro napraviti, bili mali ili veliki. Svi mogu pomoći drugima. A koliko ti znaš Nika o brajici? Ha. Učili smo mi brajicu, znam neka slova. Pa dosta je vremena otišlo u to. Ali naravno, nekad poslije škole. Inače bi išli u 3 kuće, ovako smo ostali do 4 u školi. Ali mi smo veselimo zbog. Bez ikakvog pretjerivanja, ali ovi su se mališani prihvatili lavovskog posla i besprijekorno ga odradili. Stvaranje taktilnih slikovnica velike zaloga i za profesionalce, pa se možda i zato izdaju na kapaljku. To vam je uvijek ono dvosikli mač. Slijepa djeca će posuđivati slikovnice ako ih imaju, ako ih nemaju, naravno. I sad, par slikovnica koje imamo sasvim sigurno će dobro doći. To je slijepoj djeci, dobro, to treba biti djeca koja već znaju čitati, jer je slikovnica osim taktilnih slika opremljena tekstom. Tekst je na brajici na uvećanom tisku. Dakle, mogu poslužiti i slijepoj djeci, ali i slabovidnoj, odnosno onoj djeci koja ima još neki mali ostatak vida. Izdanja za najmlađe je tiskana na Brajlovom pismu u Hrvatskoj su skupa i rijetka. Donacija učenika osnovne škole Josip Račić za svaku je pohvalu i dobar poticaj nekim novim misijama i pozitivnim pričama. Hvala lijepa, dragi gosti. Ova tema obećujem još ljeti. Za tjedan dana, poštovani gledatelji, izazovi roditeljstva uz gospodina Mladina Iličkovića. Sutra je majčin dan. Ako nemate ništa drugo, čvrsti zagrljaj svim mamama, svim bakama. Svako vam dobro poštovanje i imajte veliko srce, bez obzira na sve ostalo. Poštovanje.